Više od 1600 lažnih HR stranica otkriveno je samo u 2024. godini. Podaci koji se kradu najčešće su adrese e-pošte, lozinke i brojevi kartica. Istovremeno sve više djece dijeli osobne podatke bez znanja roditelja. Karla ima 12 godina. Na društvenim mrežama koristi svoje pravo ime i javno dijeli lokaciju, školu i kuću. Svakodnevno razmjenjuje poruke s nepoznatim ljudima. Karla ne zna tko je zapravo s druge strane, ali netko zna tko je ona i gdje je. Srećom, mama primjećuje da se nešto događa. Zajedno postavljaju postavke privatnosti. Karla nije iznimka. Roditelji diljem Hrvatske imaju ista pitanja. Kako zaštititi dijete u digitalnom svijetu? Što sve dijele i s kim? Kako znati kad nešto postaje opasno? Osobni podaci su svi podaci koji se odnose na vas kao pojedinca i na temelju kojih vas je moguće identificirati kao fizičku osobu. To su primjerice vaše ime i prezime, adresa, OIB, broj osobne iskaznice, adresa elektroničke pošte, telefonski broj. Ali djelomično je tu i IP adresa, lokacija, kolačići na internetu, identifikatori vašeg uređaja. Postoje osjetljivije kategorije podataka kao što su zdravstveni i biometrijski podaci koji se onda obično štite dodatno nekakvim naprednijim mehanizmima. U digitalnoj ekonomiji podaci imaju konkretnu vrijednost. Oni se koriste za profiliranje korisnika, ciljanje oglasa, predviđanje ponašanja i grupiranje korisnika po interesima. Ako zlonamjerni akteri dođu do njih, mogu ih iskoristiti za prevare, krađe identiteta, odnosno lažno predstavljanje u vaše ime. Ali uz to potencijalno mogu dobiti i pristup svim vašim uslugama. Zato su osobni podaci danas vrijedni gotovo kao novac, a nekad i više zbog toga kada razmislite o tome kakve se sve prevare mogu izvesti kada netko zna puno vaših osobnih podataka, odnosno jako puno toga o vama. Koje su najčešće prijevare vezane uz osobne podatke? Najčešći oblik je phishing, odnosno poruke u kojima vam se netko lažno predstavlja. Te poruke izgledaju kao da dolaze od recimo banke, dostavne službe ili čak vaših prijatelja ili kolega ili obitelji, a traže zapravo da kliknete na poveznicu i upišete osobne podatke. Tu imate sad sve više i više lažnih web shopova, različitih krađa i prevara putem oglasnika, lažno predstavljanje pa čak i prevare koje iskorištavaju podatke iz kompromitiranih baza. U Hrvatskoj u posljednje vrijeme sve više prevara putem mobilnih mreža, konkretno SMS-a, Whatsappa i sličnih usluga. Kako mogu znati da je moje dijete izloženo riziku? Na što trebam paziti? Postoje znakovi koji mogu upućivati na to da je dijete izloženo digitalnom riziku i važno je prepoznati ih na vrijeme. Obratite pozornost na neuobičajene poruke, posebno one koje zvuče da je nešto jako hitno, nekakve prijeteće poruke ili traže da dijete nešto odmah klikne, pošalje ili instalira. Ako primijetite da dijete iznenada mijenja lozinke, briše poruke ili skriva zaslon kad uđete u sobu, to može biti znak da nešto nije u redu. Također, ako dobijete obavijest o prijavama u račune koje vi niste napravili ili vidite neobične troškove, transakcije, čak i promjene na uređajima, treba svakako reagirati. Rizik postoji i kada dijete svoje podatke unosi na stranicama ili u aplikacijama koje nisu provjerene ili sigurne. Pokušajte to uvijek činiti zajedno s djetetom. Najvažnije je graditi povjerenje i povremeno zajedno s djetetom pregledati uređaje, aplikacije i postavke privatnosti. Postavljanje pitanja vlastitom djetetu nije kontrola, nego sigurnost. To je poruka koju djeca najbolje prihvaćaju kad dolazi uz razgovor, a nekad predstavlja zabranu. Možete li mi pojasniti kako točno funkcionira kalkulator privatnosti? Što pokazuje? Kalkulator privatnosti je web aplikacija koja korisnicima pomaže da razumiju koliko podataka ostavljaju kad koriste neku online uslugu, odnosno da provjere koliki je potencijalni rizik ostavljanja osobnih podataka na internetu. Odaberete scenarij, recimo da se registrirate za neku aplikaciju. Zatim označite koje sve podatke dajete prilikom te registracije, odnosno što ta aplikacija od vas traži. Kalkulator privatnosti tada procjenjuje razinu rizika ako ti podaci postanu dostupni nekakvom zlonamjernom napadaču. Razina rizika prikazana je grafom, informacijom učestalosti traženja tih podataka od strane usluga, te primjerom scenarija do kojeg može doći ako takvi podaci iscure napadaču. Cilj je edukacija, a ne nekako zastrašivanje, tako da je jezik jednostavan, a vizualni elementi su privlačni i zanimljivi. Zašto ste napravili baš ovakav alat? Tko ga sve može koristiti? Htjeli smo stvoriti alat koji nije namijenjen samo stručnjacima, već apsolutno svakome, i djeci, i roditeljima, i učiteljima. Kalkulator koristi jednostavan pristup, ali iza njega stoji ozbiljna analiza i sustav temeljen na strojnom učenju koji je treniran na primjerima prevara iz Republike Hrvatske. Kako izgleda kalkulator privatnosti? Što ja kao korisnik zapravo trebam napraviti? Alat nudi više životnih scenarija, na primjer registracija za newsletter ili korištenje društvenih mreža, kupnju putem online aplikacije.
Korisnik treba označiti podatke koje mora unijeti, odnosno koje aplikacija traži od njega, na primjer ime, lozinku ili lokaciju. Nakon klika kalkulator daje procjenu rizika i prikazuje strip priču, odnosno scenarij prevare koji objašnjava što bi se moglo dogoditi u slučaju zloupotrebe tih podataka. Zašto ste u kalkulator stavili stripove? Zar to nije neozbiljna forma za tako važan sadržaj? Zapravo, stripovi su jedan od najučinkovitijih načina da se složene teme prenesu na razumljiv i pristupačan način, pogotovo djeci i tineđerima. Vizualna priča pomaže korisnicima da se prepoznaju u situaciji. Primjerice, to mi se moglo dogoditi, ili to se već događa mom djetetu, ili ovo se dogodilo mojem prijatelju. Takva identifikacija povećava pažnju i olakšava pamćenje poruke. Cilj kalkulatora nije prestrašiti nego osvijestiti. Stripovi omogućuju da ozbiljne poruke i prenesemo bez panike, jasno i blisko korisniku, djetetu, roditelju ili nastavniku. Koristi li aplikacija moje ili djetetove osobne podatke? Može li ih netko vidjeti ili pohraniti? To je važno pitanje i odgovor je jasan, ne. Kalkulator privatnosti ne prikuplja niti pohranjuje osobne podatke korisnika. Sve što unosite, odabiri, klikovi, scenariji, ostaju isključivo na vašem uređaju. Podaci se ne šalju nigdje, niti ih nitko ne može povezati s vama ili vašim djetetom. Aplikacija je osmišljena upravo tako da bude sigurna i anonimna, odnosno da korisnik može slobodno istraživati i učiti bez straha da će netko gledati što radi. To je osnovno načelo na kojem je alat razvijen. Povjerenje, sigurnost i privatnost. Može li kalkulator samostalno koristiti i dijete? Hoće li razumjeti? Apsolutno. Kalkulator je zamišljen da bude razumljiv i djeci i odraslima. Stripovski prikazi olakšavaju razumijevanje. Mnogi se iznenade kad vide da ono što smatraju malim podatkom zapravo može imati ozbiljne posljedice. Svakako isprobajte. Kad biste morali izdvojiti samo nekoliko savjeta, što biste istaknuli kao najvažnije za zaštitu osobnih podataka? Dakle, prije svega ne dijelite podatke ako ne znate tko ih prikuplja i zašto. Pazite svakako što instalirate na svoj mobitel jer ima puno malicioznih aplikacija na tržištu. Ne koristite nikada jednu lozinku na više mjesta, jer ako provale jedno mjesto onda će doći do svih lozinka. Danas je popularna stvar jako višefaktorska ili višekanalna autentifikacija i nju bi trebali koristiti gdje god možete. Svakako provjeravajte postavke privatnosti na društvenim mrežama jer su one čest izvor prijetnji i lažnih prijateljstava. U svakom slučaju budite jako kritični prema svemu što traži vaše podatke. Pogotovo ako je to nešto jako hitno, jako brzo ili ako vam se prijeti da ćete, ako ne date brzo podatke, izgubiti nekakvu uslugu ili novac. I naravno koristite kalkulator privatnosti i informirajte se o scenarijima prevara koje su najčešće. Ja mislim da se meni nikad ne može dogoditi internetska prevara. Svi samo previše paničare. Nitko nije imun na prevare. Može se dogoditi svima nama i siguran sam da bismo svi nasjeli na dobru prevaru koja je napravljena na temelju jako puno podataka koje je neko znao o nama. Zamislite kakvu priču neko može smisliti ako stvarno zna dosta toga o nama. Zato je najvažnije ne odavati svoje osobne podatke bilo kojoj instituciji ili usluzi ako nismo stvarno sigurni kako će se ti podaci koristiti. Djeca dijele više osobnih podataka nego što misle, a oni koji ih promatraju znaju o njima više nego što bi smjeli. Ne čekajte dokaze da vaše dijete ima problem, budite tu prije. Učite zajedno, sigurnost počinje razgovorom, a zaštita znanjem. Provjerite koliko ste izloženi i koliko znate o zaštiti privatnosti. Isprobajte kalkulator privatnosti na stranici privatnost.hacom.hr. Poveži znanje, oblikuj budućnost.